nije sunce prije. Mogli bi se malo pomaknuti tamo prema križu, ali dobro. I ovo govorim pri punoj svijesti, odgovornosti i sada, i današnjem danu, ovoj obljetnici dragovoljačkih naših jedinica, a kamoli u ono vrijeme, kad znamo, ne treba ni spominjati, svi smo svjedoci onog vremena, u što smo ušli i u što smo se usudili, to je bio usud. Meni je čast, pa mogu reći zadovoljstvo, da nas stati opet pred vas. Iz razloga što ne moram govoriti, mogli smo bolje. Široki Brijeg je učinio sve najbolje. U tim vremenima što se moglo učiniti i s onim što smo imali, čime smo raspolagali, a to su bili samo naši životi, učinili smo sve. Ovih dana, obilježavajući oslobodilačke akcije hrvatskih prostora, diljem Hrvatske i Herce Bosne, pa da mi napomet kako smo mi eto bili u situaciji da i nismo mogli, nismo imali ni priliku napraviti loš potez. Naime, kako ne trebam govoriti kako smo mogli bolje, napomenut ću eventualno kako smo mogli gore. Imali smo u to vrijeme krizni štab, zapravo Savjet za narodnu obranu pa krizni štab. I to kako smo mogli gore nas je i dovelo do odluka kojima smo napravili najbolje poteze. Znajući s kojom silom se sučeljavamo i na pologu i na vojnim vježbama, razgovarajući na tom kriznom štabu, evo Ivane Lukić tu, on je donio kartu jednu svojih tih iz TO-a vježbi gdje je nacrtano fino vojnim stručnim pismom kako se uzima Široki Brijeg. Mi smo samo probali onoliko koliko smo imali materijalnih sredstava uzeti te punktove točno po tim kartama. Možda smo sat vremena ranije, prije njih, uzeli te punktove. Govorim to iz razloga jer jedan punkt nam je sat vremena ranije uzet, pa nismo mogli ni Žovnicu u Mostar sići. Koliko je vrijeme značilo. A ničim opremljeni, samo voljom, hrabrošću i golim životima, mogli bi reći. Istog razloga Široki Brijeg na svom prostoru nije trebao imati nijednu oslobodilačku akciju Širokog Brijegičkog prostora. Međutim, mi smo bili na raspolaganju diljem Herce Bosne kasnije u tim oslobodilačkim akcijama, zahvaljujući eto toj vremenom i opremljenošću, a i znanjem. Već sam rekao, to su, pa mogao bi reći, najsvjetlija točka u povijesti hrvatskog naroda uopće te oslobodilačke akcije. Gdje smo napravili jedan prostor u kome bi se mogli organizirati i urediti lagodniji život, iz kog razloga smo i činili sve to što smo činili. Međutim, okolnosti su takve kakve jesu. Danas imamo politiku takvu, neću govoriti o zadovoljstvu, nezadovoljstvu, takvu i državu i politiku gdje, evo sad ovdje na ovom trgu, neki ljudi koji bi htjeli biti ovdje, ne mogu biti jer su prognani. A da ne spominjem da nismo nigdje na prostor gdje žive drugi ni navirali, samo smo probali očuvati i održati gole živote i ono gdje živimo. Zato i govorim, nismo imali izbora i mi smo jednostavno morali učiniti to što smo učinili.
Rekao sam da je velika odgovornost i danas ispred vas stat. Mislim da bi svako, po meni, normalnom, nekakvom kandidatu političkom, trebala biti ta teretna odgovornost stati ispred vas kad se kandidira i da skoro je na rubu da odustane, da ga se mora natjerati da bude kandidat. Ja se nadam da ćemo doći i sazriti do tog stupnja i razine i odgovornosti i svijesti i znanja, da ćemo biti pri punoj svijesti kad se kandidiramo za političke razine, imajući sve to na umu, da ne bi slučajno podbacili. Ko što vi niste podbacili, zato kažem, čestitam vam i ovu godišnicu, gdje nije bilo lako donijeti odluku u mrak, sa onom tanđarom, što kažu, poć, ne znajući ni za lokaciju, nismo na tim punktovima nikad prije ni bili. A opet, maksimum dali i učinili sve što je se moglo. Mislim da imate pravo tražiti maksimum od svakoga, jer ste vi dali maksimum, živjeli.